ste gledali onaj drugi video, tako da sada podržim. A ovdje piše Skopje, jeste. To smo pročitali. Tako da tuko piše in of o. Šta je to? Ali danas je cilj da nađemo Dojrana. Tako da mislim da je ovdje negdje. Ovdje je Ohrid. Ovdje je Struga. A ovdje je Bitova. Ovdje je Prilet. Tako da ljudi, moramo da nađemo negdje Dojran. Ljudi, ja sam vidio negdje ovdje Dojran. Ovdje piše znači nov Dojran. Znači, ovdje negdje se nalazi nov Dojran. Znači, ja ga ne vidim. Dojran. Molim, Konjevsko. Dojransko. Pišite u komentarima da li ste vidjeli ovdje negdje. Evo ga Dojran. Dojran. Znači, ovo je star, ovo je nov. Ljudi, našli smo Dojran. Tako da, drugi put ćemo opet gledati ovo, tako da nadam se ako vi se svidjelo ovo video, stavite like, subscribe. Ako stavite like i subscribe, znate šta ću vi pokloniti? Ovo ću od Kineze da vi poklonim. Gdje su stapići? Ljudi, izvinite, izgubili su stapići. Pa sam je, evo. Ovi stapići stašu. Od Kinezi.